Dobar vam dan. Vrijeme je za Vijesti Plus običnog radija. Dragi slušatelji, dobar vam dan. Ogranak Matice Hrvatske u Čitluku povodom obilježavanja 64. turističko-kulturno-gospodarstvene manifestacije Dani berbe grožđa Brotnjo 2019. organizira promociju slikovnica gospodina Pere Petrušića Nevino srce, Diva Grabovčeva i Beskrajan san. Naš današnji gost je upravo autor ovih slikovnica, gospodine Pero Petrušić. Gospodine Petrušić, prije svega dobar vam dan i dobro nam došli. Dobar dan, lijep pozdrav svim vašim slušateljima. Evo, gospodine Petrušić, za početak nas upoznajte malo s vašim književnim opusom. Imate već iza sebe dosta objavljenih djela. Jeste li isključivo od dječjih pisac ili u vašem opusu možemo pronaći raznoliku tematiku? Može se reći da sam isključivo pisac za djecu, ili kako vi kažete, dječji pisac. Zahvaljujući velikoj potpori, kao što ste rekli, ogranka Matice Hrvatske u Čitluku, njihova tajnika, gospodina Andrije Stojića, koji me je potakao da pišem i objavljuje knjige i slikovnice za djecu. Eto, danas već imam iza sebe 8 objavljenih djela. Pišem za djecu od 2013. godine. Do sad su mi izašle knjiga Zgode i nezgode malo kjerke. Zatim slikovnice u ediciji Škrinjica, koju smo zajednički pokrenuli nakladnik ogranka Matice Hrvatske Čitlu, gospodin Stojić i ja. U toj ediciji tiskano je 5 slikovnica, pa ću ih sad nabrati redom. Predak Bundić, Otac sirotinje, tiskana 2013. godine. Zatim Sveti Stjepan, prvi kršćanski mučenik, 2014. godine. Moj tata Brantelj, tiskana 2015. godine. Čovjek ogromnog srca, Fraslavko Barbarić, tiskana 2016. godine. I evo, ove sad dvije, Beskrajan san i Nevino srce, Diva Grabovčeva. Moram spomenuti ovdje da su još izašle u ediciji Škrinjica 2 slikovnice drugih autora, ne mogu se sad sjetiti naslova. Osim toga, u trgovinama sigurno prolazite po kraju Flips proizvoda, o jednom tuljanom flipku gdje se nalazi i njegova slikovnica koji sam autor. Osim toga, sudjelovao sam u pisanju dviju monografija o Brotnju, ovdje svoje župe čer, o povijesti školstva i pisao sam također za monografiju o školstvu u Bijakovićima i Međugorju. A da se osvrnemo na ove vaše najnovije naslove, Nevino srce, Diva Grabovčeva i Beskrajan san, kako su nastajale ove slikovnice, kakva im je tematika ili na koji način svi zainteresirani mogu doći do slikovnica? Pa ovako, slikovnica Nevino srce, Diva Grabovčeva nastala je prije 3 godine. Kad sam napisao tekst o njoj, nakon što sam predočio nakladniku, odmah je pronašao ilustratora koji bi ilustrirao. A radi se o akademskom slikaru Branimiru Dorotiću, koji je radio na crtanim filmom o Zagrebu. Nakon toga, prošle godine, pokrenuli smo projekt u školi Čer, različitost nas spaja, a ne razdvaja, gdje su djeca iz ilustracije o Divi Grabovčevoj u Zlatovezu radila lik Dive i u glini radila skulpture spomenute mučenice. Moram ovdje spomenuti voditelje ovih radionica, to su časna sestra Iva Bešlić, nastavnica Koviljka Gagro i nastavnik likovne kulture Ernesto Markota. Ovaj projekt i obaju slikovnice je podržala Vlada Republike Hrvatske. A ova druga slikovnica koja nosi naslov Beskrajan san nastala je u projektu pod nazivom Ja sam dijete kao i ti, gdje su dvije škole, osnovna škola Čerin i osnovna škola Lipanske Zore Višići, surađivale. Zadatak ove naše škole Čerin je bio osmisliti i ilustrirati buduću slikovnicu, a u osnovnoj školi Lipanske Zore Višići napraviti i snimiti pjesmu koja nosi naslov kao i slikovnica. Pa evo, to je i učinjeno. Zanimljivost ovog projekta je to što je u njemu sudjelovao gluhonjemi dječak u Čerinu, a u osnovnoj školi Lipanske Zore Višići slijepa djevojčica. A slikovnicu prvo govore o toj tematici. Ovdje se moram zahvaliti ravnatelju osnovne škole Lipanske Zore Višići, ravnatelju Đuri Ragužu, koji je obje ručke prihvatio ovaj projekt i njegovim nastavnicima koji su radili u projektu, među kojima Igor Beno, koji je zaslužan za pjesmu koju je njihova škola napravila. Također, evo, i naša škola na čelu s nastavnicom Ignacijom Sušac je uradila pjesmu pod nazivom Ne rugaj se, a ista će biti predstavljena na danu škole 16.10. ove godine sa spotom koji smo snimili u školu za djecu s posebnim potrebama. A slikovnice, evo, nadam se da će moći pronaći po našim knjižarama ovdje u Mostaru, evo, posle promocije 15. rujna. A kažete nam otkud ideja da slikovnica nosi baš naziv po Divi Grabovčevoj, koja je na neki način uzor našeg naroda i vjere? Pa često znam otići u Vran planine.
kao djetetu mi je to stalno budilo neku inspiraciju da moram nešto reći i kazati o toj mučenici. A danas je idealna prilika kada je ovaj preveliki, nazovimo egzodus mladih ljudi, odlazi u inozemstvo. Ivana pruža jednu prelijepu poruku. Mogli su njezni roditelji otići odavde da bi svoj život spasili, no oni su ostali ovdje u Hercegovini i borili se ma koliko teško bilo. I to još pod haračem tuđinskog naroda. Nažalost, znamo da je divna priča završila tragično i ona nam daje jednu poruku, koliko god ugnjetavani bili od strane većinskog naroda, potrebno je ostati tu i boriti se. Danas ne plaćamo svojim životom kao prije, nego borbom, rekao bi životnom borbom. Mladi misle da će im tamo negdje dalje biti dobro, ostavljajući ovu zemlju sa sobom. Ovdje ima budućnost i nade koju, nažalost, mladi ljudi još nisu poznali. Na nama je da malo skrenemo pozornost mladima da ostanu ovdje. Jer zašto biti sluga u tuđoj zemlji kad možeš biti gospodar u svom domu? Tako je. A kada će se točno držati predstavljanje vaših slikovnica? Predstavljanje slikovnica bit će u nedjelju 15. rujna u sklopu obilježavanja dana berbe grožđa u Brotnju. Ovom prilikom se zahvaljujem organizacijskom odboru koji je upravo stavio ovo naše predstavljanje i u sklopu te manifestacije u Brotnju, ona ima daleku tradiciju. Osim toga, ovdje moram spomenuti da će se tada prije programa promocije otvoriti stara čatrnja iz 1895. godine koja je obnovljena. I to zahvaljujući trudu i radu predsjednika mjesne zajednice Gojka Zvonimira Martinca i koji se potrudio da se manifestacija dana berbe grožđa i obilježi i u našem Čerinu ovdje. A evo, gospodine Petrušić, vi ste inače i ravnatelj osnovne škole Čerinu, stojevo i uspješan pisac, nabrojali ste i mnoštvo svojih djela, pa kažite nam koliko je teško uskladiti obveze i biti uspješan i kao ravnatelj i kao pisac, što vama, koliko vidimo, polazi od ruke? Pa, odgovorit ću vam na najjednostavniji način. Volim svoj posao. Voljeti to što radim i rad djecom i ljudima ispunja moj život. I kad nešto uradim dobro, to mi daje snagu da idem dalje, još više i više radim. Moram reći da iz ovih projekata iznikao još jedan projekt, a to je na razini županije kojim je nositelj udruga roditelja Naša djeca. Projekt nosi naziv Recine ovisnosti. Eto, iz jednog projekta ulazim u drugi, pa se nadam da će mi njega prezentirati preko vašeg radija. Naravno, zašto da ne, mi očekujemo da ćemo se čuti, a stvarno svaka čast na tome svemu što radite. Hvala. Da bismo zaokružili evo nekako naš razgovor, na kraju još ako nešto imate poručiti našim slušateljima, posebice mladim ljudima, kako ustrajati onome što vole, iskoristiti svoje potencijale koje imaju ovdje u našoj zemlji, kao što ste ispomenuli, a ne odlaziti možda negdje dalje? Pa što reći, to je uvijek pitanje koje se zamislim. Moj savjet je ne odustajati od svojih ideja tako brzo, ustrajati u njima, ne odustajati odmah na prvu. Jer svaka vaša ideja, svaka vaša zamisao uvijek će imati prepreku koju treba prijeći. Ali kad se ta prepreka pređe, samo nebo je granica. Bitno je, kao što ste vi u pitanju naveli, ustrajati u idejama, iskoristiti svoje potencijale na bolje. Jer tamo negdje ima nade za sve nas i naše ideje koje će izaći na vidjelo. Sad kad ovo govorim, sjetim se pjesme od pjevača Đure i Bombaj Štape koja kaže: jako je dug ovaj put prema sreći. I naravno u refrenu kaže on: samo lagano. Pa evo, tako i ja kažem. Samo lagano, dugo i lagano, iz daljine se nazire svjetlo i sigurno netko to vidi gore nešto. Hvala. Gospodine Petrušić, što vam reći nego veliko hvala što ste se odazvali našem pozivu i ovako ugodno smo razgovarali, a naravno čujemo se mi i u budućim vašim projektima. Hvala vama na pozivu. Pozdrav. Dragi slušatelji, u današnjim vijestima plus na običnom radiju gost nam je bio gospodin Pero Petrušić, a s njim smo razgovarali o promociji slikovnica Nevino srce Diva Grabovčeva i Beskrajan san, koje će biti promovirane u nedjelju 15. rujna u sklopu obilježavanja 64. turističko-kulturno-gospodarstvene manifestacije Dani berbe grožđa Brotnjo 2019. I evo, kad je naš gost za kraj poslao ovako lijepu poruku kroz stihove pjesme Samo lagano, Bombaj Štampe, idemo i poslušati ovu divnu pjesmu. Koliko koraka još moram preći da stignem na cilj? Jako je dug ovaj put prema sreći, gdje čekaš me ti. Puno
mora i malo vjetra i noći bez sna, a dugo još ploviti treba, to znam. Samo lagano, dugo i lagano, samo lagano, dugo i lagano. Iz daljine se nazire svjetlo i probija mrak, sigurno neko gore vidi sve to, daje nam znak. Nebo je crno i ne vidim boje, tamno je baš, al svijetli mi oko tvoje da znaš. Samo lagano, dugo i lagano, samo lagano, dugo i lagano. Jednom dođem do cilja i zavežem brod, poslije 1200 milja, kada stanem na tlo, kad obala zamijeni more, tišinu glas, i kada se razliju boje na nas. A vas, dragi slušatelji, u nastavku čekaju kratke reklame, pa se opet vraćamo najboljoj domaćoj glazbi.